želim da vas upoznam ponovo sa šestim ciklusom koji nevladina organizacija Eneka u saradnji sa društveno odgovornim firmama daje pomoć malom biznisu kroz sredstva, odnosno mašine, alate i opreme koja se na konkursu dodeljuje na teritoriji čitave Srbije. Zadovoljstvo je da mi danas u Subotici već imamo 11 malih preduzetnika, privrednika koji su ta sredstva dobili, odnosno neki koji će sad dobiti. Iskoristio bi ovu priliku sada da istovremeno ovde još jedan ugovor između jednog preduzetnika našeg iz Subotice i organizacije Eneka potpišemo. Cilj je da se na ovakav način pomognu mala, porodična pre svega i preduzeća i gazdinstva, kako bi se nabavila oprema i kako bi se kasnije kroz vremenski period vršila konsultacija i pomoć tim novo stvorenim, odnosno već postojećim malim, odnosno malim preduzećima, odnosno zanatskim radionicama. Oblasti u kojima se dodeljuju subvencije, odnosno ovaj kredit, su pretežno u proizvodnoj delatnosti, najviše, onda uslužne delatnosti i poljoprivreda. Znači, širok je spektar. Mi smo ove godine povukli, odnosno naši sugrađani su podpisali, 26 prijava je bilo. U razgovoru sa predstavnicima Eneke i sa gospodinom Milivojem mi smo se dogovorili i na neki način očekivali smo mnogo više sredstava i više učesnika i Subotice u završnom delu. Međutim, zbog prvenstveno okolnosti koje su zadesile našu državu, zbog poplava, najveći deo sredstava je bio usmeren u tim područjima. Ali bez obzira na sve, mi držimo korak i ja se njima zahvaljujem što su ponovo ovde kod nas. Nadam se da će vremenski period koji je ispred, da će biti mnogo više sredstava, da će oni pronaći još više tih društveno odgovornih firmi koje su spremne da na ovakav način finansiraju, da pomognu malu privredu, kako bi mi ovde i na ovaj način poboljšali, makar za jotu jednu, poboljšali taj privredni ambijent i na neki način pomogli našim sugrađanima. Meni je veoma drago što sam po treći put u Subotici i što se po treći put vidimo povodom realizacije programa Pokreni se za posao. Program Pokreni se za posao je, da kažem, prvi nacionalni preduzetnički program koji se realizuje iz sredstava jednog privatnog donatora, a donator programa Pokreni se za posao već 6 godina predvođe ovaj 6. ciklus je kompanija Filip Mores sa sedištem u Nišu, koja je još 2009. godine zajedno sa Enekom koju predstavljam odlučila da pomogne našim građanima i lokalnim zajednicama i državi u celini. Na taj način će pomoći pre svega preduzetništvo, odnosno preduzetnike i male i porodične biznise koji žele da pokrenu ili da prošire svoj posao. Nezaposlenost definitivno jeste jedan od najvećih problema u Republici Srbiji i ukoliko želimo da nešto konkretno radimo za našu državu, to je definitivno da podstičemo taj privatni sektor koji se nažalost još uvek u Srbiji smatra kao drugorazredna privreda, što ne bi trebalo tako da bude. Jer ja ovdje kažem, uvek ohrabrujem naše preduzetnike, kažem, upravo oni koji i jesu i najsposobniji, i najkreativniji i imaju najviše hrabrosti, oni su upustili u preduzetništvo i na njima je ne samo da zaposle sebe, već i da kasnije zaposle i nove radnike. Trenutno u Srbiji mi imamo 300.000 malih i srednjih generalno preduzeća, od tog broja 297.000 čine upravo sektor mikro, malih i srednjih preduzeća. Taj sektor je veoma bitan za nas, od tog opet broja 192.000 preduzetnika. Znači, u Srbiji milion ljudi radi u ovom sektoru, fajlan još puno ljudi, fajlan jedan generalno u tom sektoru još nekih 100.000 preuzeća da bi došli do tog nekog nivoa razvoja koji nam je potreban, da bi smanjili budžetski deficit i da bi rešili sve neke druge stvari koje se tiču stanja naše ekonomije. Zato se mi bavimo ovim programom. Ja sam ovom prilikom zahvaljujem i kompaniji Filip Mores koja je ovo sve prepoznala i koja nas, kažem, 6 godina zadržava, ali i našim partneru, Nacionalnoj službi za zapošljavanje, koja zajedno sa nama realizuje ovaj program i sve ove informacije o programu, takođe i ove prijavne formulare koje ćemo podeliti, takođe se nalaze u nacionalnoj službi i pored kancelarije za lokalni ekonomski razvoj mogu takođe vam pomognu prilikom same prijave. Šta smo mi do sada uradili? To su interesantne stvari. Znači, mi smo do sada uspeli da podržimo za ove 5 godine, znači od toga su 3 bile lokalni program, 2 godine su bili nacionalni program, podržali smo 385 malih i porodičnih biznisa sa teritorije Republike Srbije. Od toga i na taj način podržali smo biznise iz oblasti poljoprivrede, iz oblasti zanacije i proizvodnje, ali iz oblasti usluga, znači u tom pogledu napravimo nikakvu diskriminaciju i na ovaj način smo omogućili zaposlenje za 1300 ljudi, što mislim da je veoma značajna brojka. Osim toga, veliki broj ljudi je prošao i našu obuku, znači preko 600 ljudi i na taj način smo omogućili da faktički lakše uspeju u tom nekom svom poslu. U 2013. godine sam dobio priliku da predstavim svoje ljude u grupi Eneki i na osnovu odabira ustupio sam u taj uži grup gde su mi odobrena sredstva i evo mogu reći u 2013. godine da to ima višestruku korist i za mene i za još neke druge okolnosti, evo iz čega. Prvenstveno, znači imao sam želju da svoje znanje i talent nekako prenese na sobstveni biznis i tu mi je Eneka i naravno i moja porodica puno pomogli, pružila mi tu priliku. Sa druge strane, preko leta tamo kod mene na plantaži, pošto je biznis ideja bila uzgoj i prerada godži bobica, voća koja spada u 10 najzdravijih biljaka na svetu za ljudski organizam. Znači, preko leta kod mene rade naravni radnici gde njih 4-5, znači imaju dosta često posao, pa evo i to je za njih neki oblik prihoda vanrednih naspram onog što oni rade. I evo još jedna stvar što ja te moje, znači sveže voće nosim na preradu, pa tako i drugi preduzetnik ima isto koristi od toga, povezujem se s drugim preduzetnicima i prosto taj krug mreže preduzetništva se širi, a poslednja korist i meni vrlo draga jeste da predajem u stručnoj ekonomskoj školi Miličević tu u Subotici i vaš predmet preduzetništvo i sve to znanje, iskustvo i sve ono što smo i pružili, evo i Milivoje Jovanović kao glavni koordinator programa Pokreni se za posao i svoje iskustvo koje sam stekao u preduzetništvu da prenesem na mlade generacije, da ih motivišem, da se i oni odvaže za ovaj vid preduzetništva u našim okolnostima, u našoj zemlji. Znači, što sam želim ponovno da je